И въпрос му люди, аз съм Шей, а бъдете решение за до хоспитала. Люди, данас ще мерят и хоспитал. И то два. Люди, кажа ще видите, елга, ова е друга епизода хоспитала. То сте пълно тражили и данас е дошла тай час. Кажа че вас имате и другу епизоду хоспитал. У реду, люди, кажа ще видите, я съм опет ту, имам камеру и све добро. Ali uzal sam se stek ovih cooked beefova iz kreativa zato što gubim hrane, iako prije nisam gubio. I sada idemo u elevator. Sjećate se, pisalo je da možemo usati elevator, što znači da sada malo ćemo pojačati. Evo ga. Okej. Okay. Šta sad? Oh, what the? Oh my god, šta je? Doctor Skilly only. Oh my god! Doktor me ubija. I ja jedino mogu trčat da se spasim. Switch. The door has been opened. Koja vrata? I ova vrata. Ne mogu ih zatvorit, ljudi. Brzo! Ne me ubit! Okej. Prošli smo. Dobro. Šta je ovo? Dobro. Checkpoint saved. Okay. Šta imamo u ovoj sobi? Exit. Ne, zaključeno je. Brzo trebamo naći ključ. Dok nas ne ubi. Šta je ovdje? Šta je ovdje? Odobio sam invisibility na sekundu. Vidio sam. Cool, okej. Shulker boxovi, za svaki slučaj ćemo ih provjeriti. Da vidimo je li ima nešto unutra što vrijedi. Da možda nađemo onaj key što nam fali. Bilo bi korisno. U redu. Oće li ga tu? Nema. Dobro. Imam sam osjećaj da sam ga opet vidio. Tu isto ne mogu ući. Ok, spasili smo se. I opet ne mogu ući. Tu imamo shulker boxove, pa ćemo ih naravno provjeriti. Jel ne znam da bi drugdje imao ključ za exit. What? Evo ga ključ neki. Key samo. Evo, dobro, koristilo je. Mislim da je za exit. Ja ga idem iskoristiti za exit. Idemo brzo, u redu, idemo, brzo idemo do exita. Oh my god, ne! Ah, ne, shit, našla se doktor. Oh my god! Okej. Ovo već postaje strašno. Okej. Tu
tu nije. Di je exit? Gledaj, ja sam se pogubio. Ne, može biti. Idemo tu brzo. Tu je ključ, tamo je ključ. Okej. Jel tu ima nešto? Ajde brzo. Nema ništa dobro. Ali tu je ključ, ne tu. Ovdje. O, imam ga! Opa, onda odmah moram trčati na exit. A ti je exit? Ne čujem ga. Čujem ga. Ne, ovo nije dobro. Evo ga, exit! Okej. Uspio sam. Ovo nije exit. A ne. What? Što je ovo? Okej, idemo unutra. Što? Subscribe to my channel PK. Follow me Twitter @. Thanks for playing. Ljudi, to je to. Završili smo hospital. O ne, opet ova vražja pjesmica. Ljudi, idemo opet ove pjesmice. To bi značilo... Znači, ovo bi bio kraj epizode. To je bilo to, nastavljam se da ste uživali u ovom hospitalu. Ako je, ostavite vam veliki like. Pretplatite se za još, a mi se vidimo u ovoj epizodi. Pozdrav!